situacija sa legionelskom bolesti, čini li se vama da je tu bilo nešto pokušaja zataškavanja imuljenja od strane Rebru? Pa nažalost, svjedoci smo još jedne tragične priče hrvatskog zdravstva, koja ima više dimenzija. Tragično je da se smrt troje ljudi na kraju opravdava da su jednako bili bolesni. Što to znači? Da ljude sa malim bolestima ne treba ni voditi u bolnicu, da ih treba pustiti da umru. Prema tome, to je prva dimenzija koja je katastrofalna i koja se ne smije dogoditi da se na taj način komuniciraju problemi koji su se dogodili u najvećoj javno-zdravstvenoj ustanovi Republici Hrvatskoj. Nedvojbeno je da je ovdje ključna odgovornost uprave. Da li bilo zataškavanja? Bez ikakve dileme, da. Postoji više razloga. Ne znam da li znate da traje upravo izbor za ravnatelja KBC-a. Dakle, ja sam siguran da gospodin Čorušić nije htio da ova tragična priča na bilo koji način utječe na imidž uspješnog ravnatelja kliničkog bolničkog centra, zbog kojeg su morali mijenjati i statut da bi uopće mogao biti kandidat za ravnatelja. Način kako je on komunicirao ovu priču je katastrofalan i tražimo odgovornost za to. Tražimo za način komuniciranja, tražimo i za način postupanja nakon što se doznalo za legionelu. Dakle, trebalo izaći u medijima da oni počnu provoditi postupke osiguravanja da se takav incident ne bi ponovio. Meni su se javili zaposleni iz KBC-a, sestre, liječnici, zgroženi istupom ravnatelja, ali i zabrinuti da li se u međuvremenu mogao dogoditi još veći incident, jer se očito ništa nije učinilo. Dakle, ako je ravnatelj sve to znao, ništa nije radio, nije informirao svog ministra, nije informirao javnost, lako se hvaliti uspjesima. U kriznom komuniciranju treba se upozoriti na problem kako bi se znalo da će se s tim problemom uspješno nositi. Oni to nisu učinili i ja insistiram da se provede detaljna inspekcija, da vidimo što se dogodilo i da se to ne bi više ponovilo. A ugrožavanje javne sigurnosti, nečinjenje, ugrožavanje pacijenata, liječnika, sestara, svih zaposlenih u kliničkom bolničkom centru predstavlja i možda i kaznenu odgovornost.